billahi minash Rahim, Nada u dug život i kako se liječiti od toga? Koji su to razlozi dugoročnih nadanja i kako se liječiti od toga? Ono što ljude najviše na ovome svijetu zavara jeste upravo nada u dug život. I ono razmišljanje ima još vremena, ima još vremena pa ću se pokajati, pa ću se vratiti Allahu Đalešanu. Imam Gazali u svome dijelu Ihja u Din, knjiga četvrta, kitab četrdeseti, obrazlaže i navodi koji su to razlozi dugoročnih nadanja kod ljudi i kako se liječiti od toga. Jer duga nadanja i dugoročna nadanja u dug život kod ljudi su upravo razlogom da su mnogi ljudi sa ovoga svijeta otišli, a da se nisu vratili Allahu Đalešanuhu, da se nisu pokajali Allahu Đalešanuhu. Šta imam gazali govori o ovome? Koji su to razlozi dugoročnih nadanja i kako se liječiti od toga? On kaže, znaj, dva su razloga koji čovjeku ulijevaju nadu u dug život. Jedan je ljubav prema ovom svijetu, Dunjaluku, a drugi neznanje. Privrženost ovom svijetu očituje se kroz prepuštanje, odavanje strastima i naslađivanje njime. Srcu je teško da se odvoji od njega i u njemu nema mjesta za razmišljanje o smrti koja ga odvaja od ovog svijeta, a čovjek ono što ne voli to odbija od sebe. Čovjek voli da sanja i nastoji uvijek i da mašta o onome što mu odgovara. U ovom slučaju je to boravak na ovome svijetu Dunjaluku. Čovjek stalno razmišlja o tome i o svemu onom što čini to Dunjalučko bivstvovanje, i metak, porodica, imanje, prijatelji, stoka i drugo. Njegovo srce se samo bavi ovim stvarima a zaboravlja na smrt i na to koliko je ona blizu ako nekad i pomisli na smrt na to da bi se trebalo spremati za nju čovjek opet ostavi te misli i pokajanje po strani obećavajući sam sebi da će se pokajati kad bude stariji jer ima još života pred sobom Međutim, i kad dođe u godine, ponovo sve odgađa, opet pod izgovorom da će se pokajati kad ostari. Kad ostari, onda sebi govori, samo još da završim ovu kuću, da steknem ovo imetka, dok se vratim s ovog puta, dok izvedem na put ovo dijete, zbrinem ga i kuću napravim, dok pobjedim još ovog neprijatelja, tako čovjek sve odgađa i svaki put kad treba završiti s jednom obavezom, on nastavi sa deset drugi. I tako dan za danom, posao za poslom, jedna obaveza vuče drugu, sve dok čovjeka iznenada ne zatekne smrt, a tada nastupa dugotrajno kajanje. Većina ljudi dopadne džehennema zbog riječi kasnijeću, a tada žalom viču, teško li je nama zbog kasnijeću. Jadnik koji odgađa ne zna da je ono zbog čega je odgodio pokajanje danas, s njim je i sutra, a odgađanjem samo produbljuje taj osjećaj i jačaga. ga. Misli li da će onaj koji se posveti ovom svijetu Dunjaluku nekada imati slobodnog vremena? To je nemoguće, od ovog svijeta se odmara samo onaj koga odbaci. To je opisano stihovima, niko nije uspio uraditi sve što je trebalo da uradi, niti je jednu želju ostvario, a da se nije pojavila druga. Razlog svim ovim pustima, nadanjima, jeste privrženost ovom svijetu, opuštenost i nehaj prema riječima Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, kada kaže, voli koga hoćeš, ali znaj da ćete se razdvojiti. Što se tiče neznanja, ono se ogleda u tome da se čovjek zavarava svojom mladošću, pa mu se smrt čini dalekom. Jadnik ne razmišlja o tome da kad bi prebrojao starce u svom mjestu, vidio bi da ih je manje od deset. Malo ih je zbog toga što mladi više umiru i često umiru. Dok umre jedan starac, umre hiljadu mladića i djece. Nekad se čovjeku smrt čini dalekom jer je zdrav. On zaboravlja na iznenadnu smrt, a ne zna da uopće nije daleko. Pa i ako je daleko, iznenadna bolest nije. U ostalom, svaka bolest je iznenadna, a kad se čovjek razboli i smrt je blizu. Kada bi čovjek koji je u zabludama razmislio i shvatio da smrt nema određeno vrijeme, bilo mladost, starost, srednje doba, bilo ljeto, zima, jesen, proljeće, noć ili dan, ozbiljnije bi to shvatio i pripremao se za nju. Međutim, njegovo neznanje i prvrženost ovom svijetu naveli su ga na duga nadanja i na to da na smrt ne gleda kao na nešto blizu. Takav čovjek uvijek misli da je smrt negdje oko njega, a da njega neće zadesiti, da se njemu jednostavno ona neće dogoditi. Takav misli da će uvijek samo ispraćati dženaze umrlih, a da njegova neće biti ispraćena, jer je to često sam radio i na smrt drugih ljudi se navikao. Na svoju smrt, međutim, nije navikao, a i nezamislivo je da se navikne na nju jer mu se ona... Nije ni dogodila. Kad se dogodi, pak bit će to iznenada prvi i posljednji put. Jedini način za čovjeka jeste da, da se usporedi sa drugima, da shvati da će i njegovu dženazu ljudi nositi i da će i sam dospjeti kabura. Možda su čak i obloge kabura napravljene, a da on to i ne zna. Upravo zbog svega toga, odgađanje pripreme za smrt potpuno je neznanje. Sada, kada znaš da je razlog dugoročnom nadanju neznanje i privrženost ovom svijetu, to se rješava otklanjanjem tih uzroka. Što se tiče samog neznanja, ono se otklanja trezvenim razmišljanjem, svjesnog srca i slušanjem savršene mudrosti čista srca. Ljubav prema ovom svijetu teško je udaljiti iz srca. To je teška bolest kojoj nisu uspjeli naći lijeka ni svi prije nas, ni oni koji su došli poslije. U stvari, nema drugog lijeka osim čvrstog vjerovanja u kijametski sudnji dan i strašne kazne i obilno nagrađivanje koje će uslijediti u tom danu. Što je uvjerenje čvršće, to je privrženost ovom svijetu manja jer ljubav prema onom što je vrijedno potiskuje ljubav prema onom što je beznačajno. Kada uvidi koliko je ovaj svijet bezvrijedan sprem vrijednosti ahireta budućeg svijeta, čovjek neće obraćati pažnju na dunjaluk, makar mu dali vlast s kraja na kraj svijeta. Kako bi trebalo biti kad od ovog svijeta dobija malo, a i to puno različitih teškoća? kako mu nešto tako može ući u srce i ukorijeniti se u njemu ako vjeruje u drugi svijet molimo uzvišenog Allaha da nam pokaže ovaj svijet onakvim kakvim su ga vidjeli njegovi dobri robovi Najbolji način da shvatimo blizinu smrti srcem jeste razmišljanje o smrti svojih prijatelja i njima sličnih kako i smrt iznenada je dostigla, a o njoj nisu ni razmišljali. Onaj koji je bio spreman dobio je veliku nagradu, a propao je onaj ko se nije spremio i ko se zavaravao dugoročnim nadama. Neka ljudi stalno razmišljaju o svom tijelu i udovima, o tom da će i sigurno jesti crvi, da će kosti istruhnuti. Neka razmisle o tome koju će zjenicu oka prvo pojesti, desnu ili lijevu. Svaki dio ljudskog tijela hrana je crvima, a sve što ostaje čovjeku od njegovog tijela samo je znanje i iskrenu dobro djelo treba razmisliti i o kaburskim patnjama ispitivanju munkira i nekira o skupljanju i raspoređivanju strahotama kijametskog dana i poziva na dan velikog obračuna ovo su sve razmišljanja koja u srcu obnavljaju misli o smrti i podstiču na pripremanje za smrt da vas dragi Allah Đelešanuhu nagradi i podari svaki hajr svako dobro, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.